Od ljutnje do oprosta, mlad mjesec u vagi, astrolog Nevenka Blažik. Na nebu 6. oktobra imamo mlad mjesec na 13. stepenu vage, koji će imati egzaktnu konjukciju sa Marsom i s druge strane opoziciju sa retrogradnim Hironom iz Ovna. Ovaj mlad mjesec će imati i konjukciju sa fiksnom zvijezdom Alčita, koja se nalazi u kljunu Gavrana i imat će paralelu sa asteroidom Higeia. Sabijski simbol na kojem će se naći mlad mjesec pod nazivom je španski vlastelin, pravi sjestu u svojim tropskim vrtovima, se povezuje sa oporavkom, ulaganjima, relaksacijom. Ključne riječi su usklađenost, osjećaj za ritam, odmor, izliječenje, vještine i stručnost i talenti, postepeno napredovanje, moć predviđanja, ali i lažni identitet, umišljenost, neiskrenost, gubitak ritma, upadanje u sopstvenu zamku. Jedna od glavnih mudrosti je razumjeti ritmičko kretanje prirode i uskladiti se s njim. Umijeće usklađivanja perioda napornog i vrijednog rada sa periodima opuštanja i odmora daju čovjeku mogućnost da se uskladi sa prirodom i tako ispuni svoj život blagostanjem. Koliko je važan rad, toliko je važan i odmor, jer tako je čovjek u prilici da regeneriše svoju energiju za nove poslovne aktivnosti. Kada ne postoji balans svetog trojstva, uma, tijela i duha, čovjek nije sposoban ne samo da bude sretan, već i njegovo prisustvo u životu drugih je više opterećenje nego nešto pozitivno. Isto važi i za emocije i osjećaje. Ne treba potiskivati ni jednu lošu emociju ili negativni osjećaj, već im se prepustiti i dozvoliti da nas ona prožimaju i da na taj način prevaziđemo i otpustimo iz sebe, kako bi na njihovo mjesto došle dobre emocije i pozitivni osjećaji. Ovaj sabijski stepen se povezuje u numerologiji sa brojem 194, a povezan je i sa inguinalnim limfnim čvorom koji se nalazi u preponama i povezan je sa zelenim apopolit kristalom koji sa sobom donosi energiju ljubavi, harmonije i obilja kao i blagostanja. Pa tako ovaj sabijski simbol uz mlad mjesec će da obnovi našu snagu, pojača imunitet i omogući nam da imamo kvalitetnije sate odmora. Donosi nam balans između javnog i privatnog života i donosi nam mogućnost da kroz meditaciju ili molitvu maksimalno poboljšamo ovaj dio života koji nam trenutno zadaje najveće probleme. Svaka faza mjeseca, da podsjetim, ima ih 8, je vrlo važna za nas, jer svaka od njih nosi sa sobom neku energiju i neka nova učenja. Sada imamo energiju mladog mjeseca koji simbolično predstavlja početak, nova strana u velikoj knjizi života, a pošto će se naći u znaku vage i imati ovaj aspekt sa Marsom i Hironom, to znači da nam se sprema nešto novo da naučimo, ili pak da napokon se oslobodimo starih rana ili loših sjećanja koja nam i dalje snažno utiču na sadašnjost i sprječavaju nas da idemo pravim putem i želja da se sve ono što je lijepo i korisno ustali i formira, da budemo svjesni prirodni dio svakodnevnice, veliki, umni, kreativni, stvaralački potencijal koji donosi uslove za realizaciju planova i poboljšanjem financijske situacije, zdravlja ili privatnih odnosa. Ako pogledamo mundani chart, mlad mjesec u 11. polju, polju nada, planova, želja, ali i prijatelja i svih onih koji mogu i žele da pomognu nekome, tu je i Mars koji je spaljen, nažalost, nije u pitanju Kazimi konjukcija sa Suncem, pa će tako ovaj mlad mjesec prvo da nam donese nervozu, dekoncentraciju, netrpeljivost, naporne i napete međuljudske odnose, impulsivno i subjektivno reagovanje na ljude i događaje, probleme u partnerskim odnosima zbog ljubomore i posesivnosti, a i njegov širi trigon sa Saturnom nam donosi manifestaciju karmičkih grešaka na svakodnevnom nivou koje imamo priliku da ispravimo, uspješnu borbu protiv nametnutih pravila, agresije, ispunjenu želju za oslobađanjem i rasterećenjem od bola, poniženja, patnje i otpuštanja svega onog negativnog iz života što je do sada sputavalo da se desi nešto lijepo i pozitivno.
Zbog opozicije sa retrogradnim Hironom, mlad mjesec u društvu spaljenog Marsa će da izbaci na vidjelo sve rane ovog Hirona, ističući brutalnost i težinu ovog realnog materijalnog svijeta koji je ograničen, donosi bol, tugu, bolesti, jer Hiron je u stvari ono u čovjeku što krije od sramote svoje ožiljke, jer je tako nesavršen, ne uklapa se u utvrđene društvene standarde. Proces transformacije od potisnutog bola i agresije je sastavni dio izlječenja, a kasnije buđenja svijesti i hrabrosti da se učine velika djela koja će za rezultat imati pozitivan utjecaj na veće mase, ne samo jedinku. Tako, ovo će biti period da testirate svoju sposobnost i prihvatite priliku koju vam život donosi. Važno je da budete strpljivi, opustite se, duboko dišite i dopustite da moćne energije viših kosmičkih sila ispune vašu dušu. Čak i ako se plašite da ćete napraviti grešku, uradite onako kako vam intuicija šapuće. Kroz ovaj bol naša duša doživljava buđenje, pa tako počinje da gleda sve drugim očima, da razmišlja drugačije, da nadograđuje svoje životno iskustvo na mnogo mudriji način, jer mlad mjesec donosi mogućnost za nov početak. Postavka mladog mjeseca pored Marsa nasuprot Hirona pokazuje koliko imamo samopouzdanje i koliko cijenimo sebe, koliko smo hrabri i odlični da se borimo za ono u što vjerujemo, pa makar u tom procesu bili i sami. Puno novih momenata koji će nas natjerati da promijenimo neke svoje navike i uvjerenja, kako vezano za naš privatan, tako i za naš javni život, a sve u skladu s novim promjenama u društvu i svijetu. Neke promjene će nam se dopasti, a neke pak nimalo neće, ali sve je to samo trenutno, sve je prolazno, kao i sve ostalo u životu. Na dubljem nivou ova planetarna kombinacija nam donosi mogućnost da se oslobodimo povezanosti, to jeste zavisnosti sa spoljašnjim svijetom, odnosno ljudima i događajima, kojima je znak vage vrlo sklon i da na taj način kao posmatrač, a ne učesnik, uvidimo koje su naše granice. Kao što reko, ne samo one nametnute od strane društva, već i nametnute od strane našeg ega i neznanja u nama. Očekuje nas nevjerovatna prilika i otvaraju se vrata raznih mogućnosti. Naravno, pod uslovom i samo tako, ako ovaj mlad mjesec ima skladne aspekte s našim natalnim planetama, benefičnim planetama, konkretnije konjunkcija sekstil ili trigon. Zato radite na sebi, pronađite idealni balans između nježnosti, emocije i osjećaja koje imate u sebi i čvrstih ograničenja koja su vam potrebna kako bi se održao osjećaj sigurnosti i zaštićenosti, kako bi sačuvali svoju zonu komfora i na taj način imali čvrstu odstupnicu za naredne životne bitke. Ključ ovog mladog mjeseca u vagi je da potisne bol, bijes i agresiju koju dolazi iz neznanja. Preusmjeri i kanališe kroz činjenje dobrih tijela, da se borimo za dobrobit drugi, pa tako i sebe. Jer sam Hiron se na ekvidistancu između Neptune i ovog mladog mjeseca, a vladar mladog mjeseca Venera je u trigonu i dalje sa tim Neptunom. Te će tako uz pomoć te planetarne kombinacije da nam nebo pomogne da pronađemo svoj pravi put i to transformišući sebe kroz bol, patnju, bijes, razočarenje, želju za osvetom u nešto lijepo i bolje, duhovnije, smislenije. Mlad mjesec koji ima uticaj 3 dana, jedan dan prije, zenit, zatim jedan dan poslije, ima snagu trajnosti ne samo do faze punog mjeseca, već naravno do narednog mladog mjeseca, što znači očekivano plus minus 28 dana. Ovaj mjesec uz pomoć Marsa i Hirona će nam donijeti nove događaje u život, kao i mogućnost da nešto promijenimo u svom životu na bolje. Astrolog Nevenka Blažik, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.